srce. Dolazi u obliku crvene ruže. Miriše na rosnu travu proljeće i cijelog te omotati hoće. Ljubav je poput grožđa, ponekad je gorka, a ponekad je slatka. Zvuči kao proljetno jutro kada ti pevaju ptice. Ljubav je ljubav, ponekad boli, ali je nauči volit. Ljubav je najvažnija, miriše na cvijeće, čak postaje sve veće dok ne postaje srce najveće. Moja ljubav prema tebi ne može se izmjeriti. Tvoje oči su kao brušeni dijamant, usne su ti kao med, kada te vidim ja sam pretrpan. Voljela te jesam da tvoja oka dva, zavoljela te lako, zaboravim na kratko. Zaboravim te i on te nešto pokvari, ne tvojim u pjesmama, već ta tvoja oka dva. Nije me metak ubio, nego me ubio tvoj pogled i suza koja je pala, pogodila si me u srce i sad te ne mogu više zaboraviti.